Afrička kuga svinja pojavila se i na području Gradiške gdje se na dvije farme vrši eutanazija životinja. Predstavnici resornog ministarstva prisustvovali su sjednici kriznog štaba gdje su dogovorene mjere izolacije farme i sprečavanje širenja zaraze. Tako napravili smo hodogram, odnosno plan aktivnosti kako da izolujemo tu farmu, da je maksimalno dezinfikujemo, odvojimo i spriječujemo eventualno širenje na druge farme, ali smo napravili operativni plan kako napraviti eutanaziju svih tih svinja sa te farme i kako to bezbjedno ukloniti. Prema današnjim informacijama sa kojima vladamo, u Republici Srpskoj registrovano je 193 žarišta afričke kuge svinja i ukupno eutanazirano 9337 životinja. Opet se osvrćem na apel vlasnicima životinja. Ono što imamo u rukama i jedino oružje jesu biosigurnosne mjere, dezinfekcija na samim imanjima. Životinje moraju da se drže zatvoreno, znači nema držanja svinja na otvorenom kako bi se sprečio kontakt sa divljim svinjama.